Prištine Crne Rijeke Posure Lušića, molimo da izvršite uplatu za turnir. Znači Čančari, Rez i Vršići su već uplatili. Još jedan put, dobrodošli na Krčevnjaku. Čančare, jedan veliki pozdrav za Reze, još veći za Vršiće, za Studenčane također pozdrav, Prištinu, pozdrav veliki, Crna Rijeka, Zlatna Rijeka, pozdrav. Pozdrav za Posure, njihovog najboljega, Ivu Franjića. Imamo hladno piće ovdje dole kod Lipe, koje je žena, dobro dole, javite se. Sve piće, dva ora, kompletna zarada prodaje pića, idu u obnovu našeg doma, Hrvatskog doma kulture, mjeste zajednice Subotice. Također mjesta zajednica prodaje ovdje majice i kape, 10 maraka, majica, Krčevina, kup. To želi ovdje za podatke prodati da kupi. Isto sva prodaja od majica ide u obnovu. Sve ide u obnovu i infrastrukturu mjeste zajednice. Sve piće, dvije marke, će vapi četiri, ovdje dole ispod Nikola Domini. Male Krčevine, ajmo to mi! Kad sam s tobom, srce moje, uzajaše, veliko je! Oni sa moje, mali si, sa ovio, sa mati si! Dobar, sljedeća utakmica Male Krčevina, studenci, reći, Krčevi, Studenci i Rezi. Motaj oko nogi. Pa ti sudi, ajde. Ajde ti, Sanko, ajde. Da se naštim. Digni ruku, digni ruku. Ajde, sad, ajde. Daj to vam, daj to vam. Pa daj vam, daj vam. Svi oni koji žele pod pomoći za ušitak izgradnje doma kulture mogu svoje priloge uplatiti ovdje kod zapisnika. Hvala.
Valjo, vijegaj! Marko, Jan ili Zvoja? Za sljedeći susret mali Krčevni molimo da se pripreme momčadi, studenci i Crna Rijeka. Studenci i Crna Rijeka, mala Krčevina, sljedeći susret. Hvala. Si, moram. Mare, šta ti nisi? Nisam upla. Mario, Mario, Mario! Odjuče, odjuče, odjuče!
I dva brata Mršića, Leo i Dominik, koji su po dvije godine, znači dva najmlađa. Također s nama su tu načelnik općine Tesnic Savo Kasapović, gospodin općine, iz općine Usora načelnik Anto Čičak i Žepče, općina Žepče Ilija Barišić. Znači za jedno 20 minuta otvorit ćemo dom, iskoristiti pauzu, ko želi more dole pogledati, ima izložba slika, stari slika u domu, u ovome novom dijelu nad Krivenom. Znači morate pogledati stare slike koje su pripremili župljani, župe i bežlja. I pauza je pola sata, zamolio bih sve da odu dole do doma. Djeco, možete i vi se dole pridružiti, znači pola sata je pauza. Nakon tog svečanog otvaranja nastavljamo dalje sa turnirom.